Ja sam Bakir Hadžić, učenik 7.1 osnovne škole Bratstvo. Nastavnica Mersada Mašović. Svoji djeci svijeta, Enes Kišević. Da sam ja bio prvi na mjesecu, ja poet. Prvo bi pozdravio svu djecu svijeta. A kada bi me stariji pitali, kako je gore, ima li što živo? Ne bih se ponašao kao neko kozmonaut. Niti bih odgovorio, ni plavo, ni sivo, već bi za taj značajan historijski datum objavio cijelom svijetu ultimatum. Riječ rat, odmah je podhitno brisati, učiti djecu u školama ljubav, s velikim slovom pisati. Neka se ne govori u ime množine, neka se nitko ne boji istine, neka se nitko usudi reći, ti si manji, a ja sam veći. Neka se ne kaže moje tvoje, neka se izmješaju sve boje što postoje, neka se umjesto bombi prave svemirske bombone i povezat ćemo planete kao šarene balone. Neka uzdignu decu u njedrava sione. Da sam ja bio prvi na mjesecu, ja poet. Prvo bih pozdravio svu djecu svijeta i nikako ne bih sići htio sve dok svijet ne ispuni moj ultimatum, pa makar umro sa mnom i taj značajni datum.